Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, kolegice i kolege, prvo želim svima čestitati na današnjoj prisezi i želim svima puno uspjeha u daljnjem radu. Tresla se brda, rodio se miš, tako bi možda mogli najbolje opisati ono što nam slijedi u sljedećih nekoliko dana u odnosu na ono što smo imali do 17. travnja. Što smo dobili? Dobili smo koaliciju dvije stranke koje su se najžešće sukobljavale. Dobili smo koaliciju dvije stranke koje su toliko negativno jedna o drugoj govorile da je nezamislivo bilo da će zajedno sjesti za stol. Tu posebice mislim na Domovinski pokret koji je Andreja Plenkovića proglašavao veleizdajnikom, koji je za Andreja Plenkovića govorio da je lažov, koji je protiv Andreja Plenkovića dizao kaznene prijave, koji je, tj. njihovi članovi govorili da neće niti sa HDZ-om, niti sa SDP-om, da su oni taj treći put. I onda oni tom istom Andreju Plenkoviću donesu 12 ruku u miraz. Vratilo se dite materi. Tako bi to na kraju mogli zaključiti. Kao što je rekao kolega Bulj, ograda je i dalje tu, nije tamo na granici i dalje će i ostati tu i neće biti na granici. Neće doći do deratifikacije Istanbulske konvencije, ona će i dalje ostati na snazi i doći do nekih kozmetičkih promjena u samim ministarstvima. Pa se vratimo i na sam Konačni prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o ustrojstvu i djelokrugu tijela državne uprave. Znači imamo dva ministarstva više. Imamo 18 ministarstava, što nas je manje to je više ministarstava, to više buja državna administracija. Koliko se mogu sjetiti programa Vlade u prethodnom sazivu sabora, jedna od ključnih točaka je bila smanjenje broja uposlenika u državnim i javnim službama, što i dužnosnika prvenstveno zbog smanjenja broja zamjenika gradonačelnika i slično, što namještenika i službenika u državnim službama. Hoće li doći do smanjenja ako imamo dva ministarstva više? Ono što me posebice, ajmo reći, zabrinjava, odvaja se Ministarstvo gospodarstva od energetike. Do sada je znači ili loše funkcioniralo ili je jednostavno trebalo izmisliti još jedno dodatno ministarstvo. Pa se nadam da će taj novi ministar ipak uložiti znatno više truda od još uvijek tehničkog ministra u smislu da napokon Hrvatska bude destinacija u kojoj će doći do gospodarskog ulaganja. U zadnjih 20 godina RH su zaobišle sve velike industrijske grane. Autoindustrija je u svim okolnim zemljama, od Mađarske, od Slovenije, od Srbije, samo ne u Hrvatskoj. Imat će novi ministar dovoljno vremena pa se nadam da će privući jednog stranog investitora u ovu Hrvatsku. A znate zašto do sada nitko nije uspio? Zato što smo mi zemlja puna korupcije. Zato što smo mi zemlja koja je po indeksu percepcije korupcije iza jedne Kube, iza jednog Sudana. Ni blizu razvijenim članicama EU. A vratimo se sada i na te razvijene članice EU. Znate koliki je broj ministarstava u jednoj Njemačkoj? 16. Ali oni imaju svega 83 milijuna stanovnika, a mi 3,8 i to možda. U jednoj Austriji 12. Možda nisu tako razvijeni ko mi. U jednoj Švedskoj svega 10 i sve funkcionira. Ali kod nas ipak treba malo pojačati i zadovoljiti stranačke apetite. Što se tiče Ministarstva poljoprivrede, ja se nadam da će sukladno predizbornim obećanjima se ono preseliti u Slavoniju. Pa ćemo vidjeti što će napraviti budući ministar. Isto tako se nadam, ako ne bar Ministarstvo poljoprivrede, da se uprave Hrvatskih šuma i Hrvatskih voda presele u Slavoniju, a ne da bude centralizirano kao sve do sada u Zagrebu. Pa da na taj način se to pripomogne opstanku stanovništva u Slavoniji. Slažem se da treba podržati i osnovati Ministarstvo demografije. E sad, postavlja se pitanje čija je to ideja? Je li to ideja Domovinskog pokreta ili je to ideja Ursule von der Leyen, kao kaže Andrej Plenković? On je neki dan izjavio da je na njenu inicijativu osnovano Ministarstvo demografije i da će osnovati i ostale zemlje EU. Pa bi bilo dobro
da ipak to čujemo od ljudi koji će obnašati izvršnu vlast. Što se tiče Ministarstva demografije, ja stvarno se nadam da će ono u pravom smislu riječi zaživjeti. Međutim, ono će ovisiti prvenstveno o financijskim sredstvima s kojima će raspolagati. Ono će prvenstveno ovisiti o Ministarstvu financija. Vjerujem da ćemo vrlo brzo imati i rebalans proračuna kako bi to ministarstvo uistinu imalo ona prava financijska sredstva i da će kroz sljedećih nekoliko godina ono dati određene rezultate. Stvarno vjerujem, dolazim iz tog kraja i mislim da trebamo imati ovo ministarstvo, ali mi nije jasno zašto se pored Ministarstva demografije i useljeništva i dalje zadržava Središnji državni ured za Hrvate izvan Hrvatske koji je mogao upravo biti pod ovim ministarstvom. Čemu još jedan središnji državni ured? Znači i koje će onda ovlasti imati taj novi ministar? Znači još puno ima tu nepoznanica, vjerujemo da ćemo ih uskoro dobiti i želim svima još jedanput da ne dužim s obzirom da je prvi dan uspješan rad, a za kritike će biti još vremena.